čitamo, što čitamo, jesmo li sami u čitanju dobar primjer onima koji nas okružuju. A svi drugi dijelovi u Noći knjige od te masovnosti, jednog holističkog pristupa gdje evo, Lastovo ove godine, pa Bakar, pa Grubišno polje, namjerno govorim manje mjesta, pa Glina, pa Matoš u Spinjači, Tinujević, Ivana Brlić-Mažuranić preko Kudova. Noć knjige transmedijalno na puno nivoa pokušava povezati sadržaj knjige i konzumente. Ne smijemo odustati ni od ove manifestacije, ali ni od svih drugih mjera koje provodimo, koje zajednički provodimo kako bismo poticali knjigu i čitanje. Kako bude se multiplicirala količina sadržaja i raznoliko sadržaja, to će ovi napori u privlačenju i zadržavanju publike biti tim važniji. Otvaramo Noć čitanja i veselim se svemu što nas čeka.